Da svako mjesto postane dom na kvadrat, omogućila je Lesnina. Posjetite Lesninu i kreirajmo dom zajedno. Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Dobrodošli u Dom na kvadrat. I ovoga vam tjedna donosimo zanimljive teme vezane za uređenje doma i okolice. Zato ostanite s nama idućih pola sata i pogledajte. Nije sve staro za rušenje, rekonstrukcijom do modernog doma. Njega prate stotine tisuća ljudi na svijetu. Ovaj građevinar slavu je stekao drvetom. Kako izgraditi genijalnu fontanu od jagoda? U današnje vrijeme puno se priča o ponovnom korištenju stvari, a to se posebno odnosi na zgrade i kuće, jer nije sve za rušenje i gradnju novoga. A tu na scenu stupaju kvalitetne rekonstrukcije. Pogledajte jednu takvu radnog naziva Kućica u cvijeću. Nalazimo se u Cvjetnom naselju u Zagrebu. To je naselje koje je nastalo planski. Projektirao ga je arhitekt Antolić 39. godine prošlog stoljeća, a samo naselje je nastajalo do kraja 60. Naselje se sastoji od ortogonalnog sistema ulica uz koje se nižu parcele sa obiteljskim kućama. Neke od kuća u ovom naselju su kuće s potpisom, odnosno projektirali su ih poznati arhitekti iz tog vremena. Međutim, naša kuća je jedna obična, normalna kuća sa kosim krovom. Kod ovakvih slučajeva investitori obično traže da se kuća sruši i napravi nova. Međutim, ovdje su se vlasnici odlučili prenamijeniti i urediti staru kuću. Ljudi koji su živjeli u 50. godinama u ovoj kući imali su nešto drugačije potrebe i prostori su bili drugačiji, pa je tako, recimo, garaža. Garaža je bila u sklopu kuće i sasvim malena, da ne bismo izgubili ovo nešto zelenila i trave na čijem je mjestu niknula garaža, garaža je dobila zeleni krov. Kuća je originalno imala malenu lođu koja je sada pretvorena u veliku natkrivenu terasu. Upravo je to njezina dodana vrijednost, jer ovo je mjesto gdje obitelj može i ručati, ali i družiti se. Uz dvorište je vezana i zanimljiva anegdota. Pa jedan dan mi je stigao mail od investitora, naslonjen sa kuc. Sad ja, bez objašnjenja, i sad ja ga nazovem i pitam o čemu se radi. A on kaže, to je naš kuc, kućica u cvijeću. I zapravo to dobro oslikava ovaj objekt, jer i općenito sve objekte u Cvjetnom naselju, jer kuće su relativno blizu ulice koja je onako mirna, a zapravo sa stražnje strane je skriveno jedno intimno dvorište koje je samo vaše i možda je to u ovom slučaju još i potencirano sa dogradnjom garaže koja je još dodatno sklonila taj vizuru sa ulice. Iz dvorišta ulazimo u dnevni prostor ovog doma. Puno malih prostorija postalo je jedan veliki otvoreni prostor. Promijenjeni su podovi, a promijenjeni su kompletno i stropovi, ali u smislu obloge stropne, ali zapravo u ovom dijelu stropna obloga je skinuta, tako da željeli smo da se pokažu betonske gredice, to je originalna konstrukcija kuće. Međutim, mi smo originalno ih željeli ostaviti u tom originalnom materijalu, dakle to je trebao biti beton, ali bili su previše loše kvalitete i prostor je možda bio malo previše mračan, tako da su na kraju završile kao bijele. Kuhinja je rađena po mjeri i u njoj su korišteni prirodni materijali. Pojedini su elementi rađeni od željeza, te su oni ostakljeni armiranim staklom karakterističnim za 50. godine. S obzirom na to da su otvori u prostoru bili maleni i nedovoljni za nove kvadrate dobivene otvaranjem, prozori su ostali iste širine, ali su spušteni skroz do poda. Sa željeznim detaljima izvrsno se kombinira opeka, koja u ovom slučaju ima svoju povijest. Tako je, nisu kupovane nikakve gotove pločice, nego opeku koju smo dobili razgradnjom smo pilili i ponovo stavljali na zid. Tako da zapravo to i jest opeka sa ove kuće, samo je malo promijenila poziciju. Arhitektica je posebno ponosna na stubište koje nije mijenjalo poziciju, ali je sve ostalo. Ali prije je to bilo jedno dosta mračno i zatvoreno drveno stubište,
A s obzirom da kad boravite u obiteljskoj kući, onda koristite vrlo često i prizemlje i kat i potkrovlje, zapravo ste prisiljeni tijekom dana više puta hodati tim prostorom, onda smo zapravo otvorili nove otvore u stubište, tako da dobijemo svjetlo izvana, a samo stubište je projektirano kao, ne kao zatvoreno, nego kao otvoreno, tako da zapravo ta svjetlost koja dolazi izvana prodire kroz sve tri etaže. Kroz cijeli se interijer kuće provlače drvo i siva boja. Tako je i u ovoj spavačoj sobi. Namještaj je i u njoj rađen po mjeri, jer teško je naći odgovarajući koji će se uklopiti u prostor. A osim toga, kad se radi namještaj po mjeri, ono što se meni sviđa je da većina stvari može biti ugrađena, tako da ostatak prostora ostaje slobodan za nabavku većeg ili manjeg komadnog namještaja koji uvijek možete mijenjati, a ovo je neka konstanta, ali koja ne smeta prostoru. A sada vas vodimo u dio doma koji se proteklih mjeseci pokazao kao pun pogodak. Ovdje u ovoj kući to je zapravo bio tavan, neiskorišteni, nije bilo nekih intervencija u krovnu konstrukciju, ona je bila dovoljno dobra, otvoreni su prozori i zapravo se dobio jedan relativno niski, opet prostorni prostor koji je zamišljen kao, nije ništa posebno uređivan, on je naprosto dobio pod i dobio je bijelu boju između greda i on je bio zamišljen kao mjesto gdje će se svirati, gdje će se vježbati, međutim, za vrijeme ove pandemije prošlogodišnje to je postao i radni prostor, tako da se pokazalo da je ovo bio čisti bimbo urediti potkrovlje. Nakon inspekcije svih katova ove kuće možemo samo zaključiti da ne treba uvijek rušiti i graditi novo, jer dobrim i pametnim projektiranjem i nečem starom može se unijeti mladenački duh koji se osjeća u modernom interijeru ove kućice u cvijeću. Upravo kod rekonstrukcija treba se prilagoditi postojećem stanju. Životne navike se mijenjaju, pa današnje generacije ne žive više kao njihovi roditelji ili djedovi i bake. Uređenje kupaonice u tom smislu je jedan od većih izazova, ali i za to imamo rješenje. Petrokov, 30 godina gradimo budućnost s vama. Kod preuređenja starih kupaonica često smo ograničeni kvadratima, pa se najpraktičnijim čini izbaciti ležeću kadu iz njih i zamijeniti ih plitkim tuš kadama. Neki će birati da im pod bude prekriven keramičkim pločicama, međutim na tržištu su dostupne i tuš kade od lijevanog mramora i 100% sanitarnog lijevanog akrila. Aquastil daje 10 godina garancije na oba materijala, s time da svaki od materijala ima određene prednosti. Tuš kade izrađene od akrila, mogu se reparirati u slučaju oštećenja, izrazito su glatke, po prirodi neproklizne i lake za manipulaciju. Dok tuš kade izrađene od lijevanog mramora su vrlo čvrste, njihova površina može biti u potpunosti glatka ili bijela ili pak može biti reljefna. Kod izbacivanja kupaonskih kada problem često zna biti nepravilan prostor koji ostaje iza njih. Ali i zato postoji rješenje. Posebnost ovih tuš kada je mogućnost rezanja po mjeri, što se sve češće upotrebljava u kuponicama gdje su kuponske konfiguracije nepravilne. Rezanje tuš kade možemo izvesti tvornički ili pak možete izvesti samostalno prema priloženoj uputi. Najnovija u ponudi je tuš kada Stone, izrađena od lijevanog mramora, čija je površina reljefna, a dostupna je u bijeloj, crnoj mati i cement sivoj boji. Treba naglasiti da sve kade imaju tvornički ugrađen nagib od 2% koji osigurava neometano isticanje vode u sifon. A ako nemate mjesta u estrihu za ugradnju kade u razini poda, nude tuš kade s oblogom koje se pomoću nogica izdižu iznad razine poda i fleksibilnim crijevom spajaju na odvod. Uz tuš kadu trebat ćete i paravan kojeg ovaj proizvođač izrađuje isključivo od kaljenog stakla u aluminijskim profilima. Paravani su tvornički tretirani nanosom protiv kamenca koji olakšava njihovo čišćenje. Najpopularniji tradicionalni oblik otvaranja je onaj klizni.
ali danas sve više investitora i dizajnera kuponica pribjegava vratima koje se otvaraju prema van, prema unutra ili čak paravanima koji imaju mogućnost priklopnih vrata. Klasična klizna vrata više nisu u trendu jer klasični profili i kotačići onemogućuju čišćenje paravana u potpunosti. U Petrokovu, koji u svojoj ponudi ima proizvode ovog hrvatskog proizvođača, naglašavaju upravo blizinu kao presudnu za brzinu reakcije na zahtjeve kupaca. Na ovaj način možemo omogućiti posebne ponude, izrade recimo tuš kabina po mjeri, točno po njihovim željama, samim time što je Aquastil tu blizu, ta nekakav feedback s njihove strane je uvijek na vrijeme i puno brži nego kad bi recimo komunicirali sa nekim iz Španjolske ili iz Italije. A kad već opremate kupaonicu, trebat ćete i kupaonski namještaj. U ponudi ove hrvatske tvrtke je 11 linija koje se sastoje od mnogobrojnih elemenata i puno različitih dekora koji se mogu kombinirati s ostatkom interijera kupaonice. Aquastil kupaonski namještaj opremljen je nekim dodatnim značajkama kao što je pozadinska rasvjeta koja se pali na touch, te grijače protiv maginja ogledala, koji uveliko olakšava korištenje kupovnice. Uz to, nude ogledala s ormarićima u kojima može biti smješten takozvani powerbox, koji osim utičnice sadržava i prekidač za LED svjetiljku iznad glave. A za praćenje tehnologije važna je i edukacija. Mislim da je tu dosta bitno naglasiti da Aquastil kao naš partner je proizvođač koji je u Hrvatskoj, što nama kao Petrokovu dosta olakšava ovaj posao uvođenja noviteta, gdje naši zaposlenici mogu baš direktno u Hrvatskoj steći sva ta nova znanja puno brže i efikasnije nego sa recimo možda nekakvim stranim dobavljačima. Funkcionalni noviteti i trendovi, i to sve na jednom mjestu. Jer najvažnije je ostvariti jedan cilj, da vaša kupaonica bude mjesto bez stresa. Uz malo mašte i puno truda i rada, vlastitim se rukama može izraditi svašta. Još kada je taj proizvod zanimljiv, nije teško pokoriti cijeli svijet. Upravo to je uspjelo jednom našem građevinaru koji nam je otkrio svoju ljubav prema drvu. Njegov rad prate stotine tisuća ljudi diljem svijeta. Upoznajte ga i vi. Počeo sam se sa drvetom baviti još dok sam bio srednja škola, negdje 16 godina. Otac je imao obrt koji se bavio proizvodnjom drvene ambalaže. I tak malo uz školu sam počeo pomagati. Kad sam upisao građevinu, sve više i više smo se prebacivali na tu drvene konstrukcije i na kraju smo to specijalizirali i sad se bavimo s tim. A osim proizvodnje drvenih konstrukcija, ovaj obrtnik proizvodi i video uratke za YouTube, te se može reći da je u 5 godina postao prava internet zvijezda. Pa samo od sebe se dogodilo. Zapravo mi je bio plan da niko nikad ne zna otkud sam i šta sam, ali pročulo se evo i tu. Najdraže mi je bilo u startu kad sam radio videe i niko nije znao da ja radim videe. Ne znam, ali okej. Na njegovom YouTube kanalu, kojeg prati više od 250 tisuća pretplatnika, možete saznati kako se proizvode stolovi, stolci, drveni bicikli, pa čak i izdjela za voće. U posljednje vrijeme posebno su popularne gitare. Prva gitara koju smo radili, najduže nam je trebalo jer nismo znali ništa o tome. Svaka iduća je zapravo sve lakše i lakše, ali uvijek se pojavi nekakav novi detalj, treba uvijek biti zanimljive publici, tako da na svakoj gitari se trudimo nešto novo napraviti. I čim objavi video o izradi gitare, evo odmah nekoliko narudžbi za njihovu izradu. Trenutno treba izraditi 2 za Ameriku i 1 za Novi Zeland, za što treba izmisliti otprilike 400 radnih sati. Vjerujemo da to neće biti problem, jer ova su mu 2 stroja poput najboljih prijatelja. Pa da, tu mi je najdraži dio radione, programiram te robote, oni nam služe najviše za nekako ukrajanje tih drvenih spojeva. Prije smo to sve ručno radili, ali kako sve su zahtjevniji projekti, preciznost mora biti dosta velika i na kraju krajeva ubrzaju nam cijeli proces proizvodnje. To mi je najdraže, isprogramiram pa i gledam kako rade. Inspiracija za izradu različitih drvenih predmeta obično dolazi sama od sebe, a kada je dobije, provjerava je li to već netko napravio.
A što se videa tiče, morali smo provjeriti ima li neki savjet, koja je tajna viralnosti. Uvijek imam ideju da će sad ovaj baš ono biti jako gledan, ali jako rijetko se to ostvari, nema pravila nikakvih ko će biti gledan. Neki videi koji ono, baš sam uložio puno truda, na kraju niko ih ne gleda. Neki videi koji radim usput, snimam ovo što proizvodimo u radioni, usput snimam, za 2-3 mjeseca moram nešto objaviti, pa od toga nekakav video sklepam i spadne mega popularan. U početku je, kaže, mislio da zna tajnu, ali kako vrijeme odmiče, kaže, nema nikakvih pravila. Neke od predmeta čiju je izradu snimio, priznaje, ne bi nikada prodao, a druge se može naručiti. Otkrio nam je i koji mu je drveni uradak najdraži. Pa ne znam, ova stolica, ova ovdje. To je prvi komad namještaja koji je prešao 1 milijun pregleda. I nakon te stolice je zapravo krenulo jako brzo uzlazno. To mi je možda najdraži predmet. Ipak smo nešto uspjeli otkriti, a to je da kada prijeđeš 1 milijun, onda ide lakše. U svakom slučaju želimo da naš influencer i dalje nastavi s dobrim poslom i utjecanjem na ljude diljem svijeta. Jer od posla koji radi može se naučiti puno praktičnih stvari primjenjivih u svakodnevnom životu. Posljednjih godina interijerima je vladao skandinavski stil i svake godine pomalo evoluira u kombinaciji s drugim stilovima. Ove godine popularan je u kombinaciji s japanskim stilom, postajući tako japandi. Topla, hladna, intenzivna, prirodna ili starinska. Dok se skandinavski stil nije pojavio, nismo ni znali da postoji toliko nijansi bijele boje. Ona je cijelo desetljeće činila kulisu za skandinavski stil uređenja koji je suvereno vladao svijetom dizajna. Osim svjetlih boja, stil nastao na načelima udobnosti življenja, krase i minimalizam, ravne linije, funkcionalnost te udobnost i prirodnost pri odabiru materijala i diskretnih dekoracija. Međutim, proteklih godina je evoluirao i udružio snage s japanskim stilom, pri čemu je nastao japandi. To je jedan od novijih stilova 21. godini. On je spoj japanskog stila i skandinavskog. Prate ga ravne linije, prirodni materijali, pasteli, koji su uvijek dobrodošli, s obzirom da se radi o japanskom kombinaciji japanskog i skandinavskog stila. Mogli bismo reći da je japanski stil obojio skandinavski, odnosno odmaknuo ga od sterilnosti koju su mu mnogi pripisivali. No, palete boja koje se koriste u japandi stilu su i dalje smirujuće, s tim da je dopušteno diskretno stvaranje kontrasta u prostoru koristeći čak i crnu. Kako bi osvježila ovaj prostor, obzirom da smo zatekli plavi zid koji je u boji pastela, dodali smo dio asortimana kao što su podlošci isto u plavoj boji, kako bi povezali to u jednu cjelinu. Japandi promiče zen atmosferu u domu koju je najbolje dočarati biljkama. Treba odabrati elegantnije biljke poput bonsaija ili bambusa koje možete pozicionirati i u viseće žardinjere. Japandi stil također podržava i dosta zelenila. Samim tim dolazimo u fazu proljeća, što nam daje na izbor da slobodno u prostor postavimo dosta zdravog i svježeg cvijeća, kao što su ove predivne ruže. Naravno, nije niti na odmet staviti i sobnog bilja koje bi malo oplemenilo. Kvalitetan namještaj je u japandi stilu vrlo bitan, kao i rubovi na njemu koji bi trebali biti zaobljeni. Kod odabira materijala, prednost uvijek treba dati drvu, osobito hrastovom. Dekori u prostoru neka budu od prirodnih materijala, pamuka ili lana, a rasvjeta diskretna i umirujuća. Ljepota u nesavršenosti iz japanskog stila i male stvari koje život znače iz skandinavskog, zalog su za moderan interijer koji je svoju međunarodnu slavu već dobio. Izlazimo na čisti zrak. Oni koji imaju privilegiju posjedovanja vlastitog balkona od njega zaista mogu učiniti čuda.
otkrivamo vam kako ga stilizirati odgovarajućim biljkama da bude lijep i funkcionalan. Začinsko, dekorativno ili plodonosno svo bilje na vašem balkonu izgledat će ljepše ako je posađeno u dekorativne tegle, postavljeno u viseće košare ili na zanimljive držače za cvijeće. Budući da je ovo sad posebna situacija gdje smo svi sve češće doma u svojim zatvorenim prostorima i ako imamo sreće imamo i balkone pa smo češće na njima, dosta smo se okrenuli prema tome da sad estetski i ugodno uredimo taj prostor. Prilikom uređivanja takvog prostora bitno je odrediti koja je funkcija tog prostora. Da li imate stvarno dosta prostora za urediti za terasicu gdje ćete popiti kavu ili imate samo prostor da bi ga malo obogatili biljem i stvorili ugodnu zelenu oazu. Kako bismo spojili ugodno s korisnim, izabrali smo omiljenu voće mnogih jagodu. Osim što je konzumirate u slasnim desertima ili samu, možete je uspješno i uzgojiti, sami na svom malom balkonu. Ukoliko želite provesti malo više vremena na balkonu, a opet napraviti nešto lijepo za svoj balkon, možete napraviti mini fontanu za jagode koje će vam rasti iz te posude, instalacije i plodovi će vam biti ravnomjerno raspoređeni prema dolje i neće se zadržavati na zemlji gdje bi mogli istruliti ukoliko budu u doticaju s vodom. Odabrane su tri terakotne posude istog oblika različitih dimenzija s odvodnjom, te rahla zemlja za balkonsko bilje. Polako stavljate zemlju u teglu. Odredite si visinu zemlje koja vam je potrebna da vam druga posuda sjedne ravnomjerno unutra te da bude na dobroj visini. Potrebno je ostaviti dovoljno prostora oko tegle za sadnju jagoda, a taj prostor popunite zemljom. Lagano izvucite iz teglice, maknite višak zemlje, vidite li je korijenje u redu, te možete laganini umetnuti pored teglice. Dovoljno mjesta treba ostaviti između sadnica da se svaka biljka može razvijati bočno od mjesta sadnje. Stoga će 4 sadnice biti dovoljne za donju teglu. Nakon što smo umetnuli sadnice, potrebno je popuniti rupe sa zemljom. S time da vam je dobar savjet da nikad ne stavljate zemlju do vrha tegle, nego stavljate netom niže 2 cm kako prilikom zalijevanja ne bi vam voda iscurila van. Nakon što je prvi red posađen, isti postupak ponavlja se i na drugom. 3 sadnice bit će dostatne za ovu veličinu posude. Ako se pitate zašto je jagoda odabrana, odgovor se krije u njezinim svojstvima. Ukoliko vas je strah eksperimentirati s ukrasnim biljem ili biljkama koje nose plodove, možete uzeti jagode. Dosta su otporne na svakakve uvjete, možete čak zaboraviti malo i zalijevati, neće im biti ništa. Tu i tam malo hladnija temperatura isto neće oštetiti previše biljku. Kao šećer na kraju dolazi najmanja tegla koju također napunimo zemljom. Sad smo već pri kraju sa našom fontanom. Sad ćemo na najgornju teglu staviti samo jednu sadnicu jagode. I onda će nam biti potpun izgled te piramidice ili fontane koje smo napravili. Biljke je potrebno zaliti i to svaki red posebno, a prve plodove u optimalnim uvjetima možete očekivati kroz 3 do 4 tjedna. Ovakve teglice sa posađenim jagodama pozicionirajte na mjesto gdje ima jako puno svjetlosti. Može čak biti direktno sunce, budući da takve biljke vole sunce i svjetlost i brže će razvijati plodove i cvjetove. Instalacija s ukusom za voće s fantastičnim okusom. Za jagodu vam ne treba zelena ruka, a krašće poglede i tepati nepcu jednom kada se plodovi ukažu. Vidim bolje. Radim bolje. Vidim bolje. Učim bolje. Vidim bolje. Igram bolje. Optika Kraljević. Živi bolje. Alco.
Quality for Life. Napokon smo dočekali sezonu roštiljanja. Lijepi nas dan i mame na boravak u prirodi, a nakon nekog vremena tamo i ogladnite. Pa zašto ne biste u sebi imali pravu malu pokretnu kuhinju za spremanje ukusnih zalogaja? Alko. Quality for life. Ponekad treba pobjeći od gradske vreve i opustiti se okruženi prirodom. Umjesto gotove suhe hrane, zašto ne pripremiti svježu? Trebate samo pravi alat. Radi se o mas portroštilju koji ima 6 plamenika, 4 sa unutarnje strane, jedan zadnji plamenik i jedan bočni za kuhanje. Riječ je o plinskom roštilju kojem je za pravu akciju potrebna samo plinska boca, i to čak i manja, od 10 kg. Njihova je primjena u prirodi puno sigurnija od primjerice roštilja na ugljen ili drveni ugljen. Kod plinskog roštilja ste sigurni da nema iskrenje, da nema mogućnosti da vam vjetar nosi bilo koje zapaljive stvari. Nije na odmet znati da su ovi roštilji poput prave male kuhinje, a na njima možete pripremiti što god vam padne na pamet, jer su opremljeni raznim dodacima. Možete doslovce sve, i kolače, možete i pice speći, postoji umetak za kamen za picu, te možete i sa strane recimo si sarmu kuhati. U ovom smo se slučaju mi ipak odlučili za klasičan roštilj, pa smo stručnjake upitali koja je tajna dobro pečenog roštilja. Pa bitno je samo da na rešetku stavimo ove stvari koje želimo da se cijede, koje želimo da se malo zapeku, dok one koje želimo da se ne previše zapeku i koji dosta cijede i želimo da budu sočni, stavimo na ploču. Gornja rešetka služi za odlaganje mesa ili stvari koje se lagano zagrijavaju ili peku. Iza nje postoji još jedan plamenik, ako na roštilju pečete veće količine hrane. Na plinskim se roštiljima hrana brzo pripremi, ali ako ste baš nestrpljivi... Kako bi sad obrzali, samo sklopimo roštilj kako bi se toplina, vrućina zadržala u samom roštilju, kako bi ono hrana bila čim prije gotova. Temperatura zaklopljenog roštilja doseže i do 350 stupnjeva, zato je dobro svako toliko provjeriti hranu da vam ne bi zagorila. To neće biti potrebno ako se odlučite za premium model roštilja od plemenitog čelika čiji je poklopac ostakljen. Za kraj želim svima dobar tek. Nakon što ste se fino najeli, ipak nije kraj, jer da bi trajao, treba ga održavati. Roštilj je jako jednostavno začistiti, znači imamo ove gornje rešetke koje se opere i posuda od ozdola koje su čisti i štitnice, štitnjake koji su nad plamenicima koji su jednostavno pere. Naravno da je idealno da ga očistite i da ga eventualno i pokrivate preko zimskih mjeseci sa ceradom koji ima UV zaštitu. A kao što smo rekli, sada je vrijeme da i vaš roštilj vidi što više sunca, te i vama priušti da uživate u toplim danima uz fine zalogaje. Bilo je to sve od Doma na kvadrat za ovaj tjedan. Nadamo se da smo vas opustili i da ćete biti uz nas i idući. U međuvremenu družimo se na društvenim mrežama. Još više savjeta i ideja da svako mjesto postane dom ima na našem portalu dom2.hr, a sve propušteno pogledajte na našem YouTube kanalu Dom na kvadrat. Do iduće subote, lijep pozdrav!